Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Dobrodošli u odjel za djecu i mladež gradske knjižnice na proglašenje najčitatelja za 2020. godinu. Knjižnice grada Zagreba, interes za knjigu i čitanje potiču mnoštvom aktivnosti. Usprkos epidemiji i epidemiološkim ograničenjima, knjižničari na dječjim odjelima pronalazili su razne inventivne načine za osmišljavanje sadržaja za djecu, posebice putem videomaterijala i YouTube kanala. Među velike projekte svakako spada i današnje događanje, proglašenje najčitatelja godine, odnosno ove godine najčitateljice. Ja sam Ema Bošnjak, ja sam najčitateljica prošle godine. Pročitala sam prošle godine 121 knjigu. Čestitam u ime knjižnica grada Zagreba u nadi da će poslužiti kao primjer drugoj djeci i potaknuti ih na druženje s knjigom i knjižnicom. Knjižnica grada Zagreba poklanja besplatnu člansku iskaznicu do navršene 18. godine života. Ema, evo ti si pročitala 121 knjigu, možeš li zamisliti dan bez knjige i bez čitanja? Mogu, ali rijetko koji dan prođela da ne čitam. Kad odrastem, voljela bih biti arheologica, također volim pisati, pa možda budem jednog dana spisateljica. Kada pronalaziš vrijeme za knjigu i za čitanje? S obzirom na kišovito i hladno vrijeme, na ovaj nastavu, češće pronalazim vrijeme za čitanje i uživam u njemu. Kad završim sa školskim obavezama, volim čitati. Svoje djeci preporučila bih da više čitaju jer je zanimljivo i mogu se snaći jednog dana u budućnosti. Kakve knjige voliš čitati i zašto? Pa volim čitati avanturističke knjige i fantastiku, da su to zanimljive. Kad čitam, zamišljam svijet, zamišljam sebe u tom svijetu, u tim avanturama. Također se može puno toga naučiti iz knjige. U svoje slobodno vrijeme, osim čitanja, volim izrađivati i nakit, privjeske, ogrlice, narukvice i mnogo takvih stvari. Također volim se voziti biciklom. Putem od malih nogu posjetila sam dosta europskih zemalja. Jednog dana voljela bih posjetiti San Francisco i Pariz te New York. Svi obitelji volimo puno čitati. Drago mi je što Ema naslijedila tu strast prema čitanju. Nadam se da će se nastaviti i ponosan sam na to što je pročitala toliko puno knjiga.